Ćao svima, kao što vidite kupio sam novu grafičku karticu AMD HD 7750 Safir proizvođač. Kao što vidite, znači imamo PC Express verzija 3, znači ide u X16 slot ili puta 16 slot i specifikacije su znači od, ja mislim, 830 MHz, memorija je 1 GB DDR5 i šta je još da kažem o tome, znači podržava HDMI, DisplayPort i VGA. To ćete vidjeti, imamo adapter za VGA, za DVI port. I kao što vidite, malo teže da otvorimo. Nalazi se još jedna kutija unutra. I ovdje se nalazi, ovdje su driveri. Ovdje je uputstvo za korištenje i znači ovdje je ovaj adapter VGA. Probamo da otvorimo. Znači ovo ide na DVI. Znači ovo je VGA za sve monitore da možete priključiti, znači analogne i digitalne. I to je s tim možete na televizor, sve ne. I znači ovdje se nalazi grafička kartica. I kao što vidite, znači ovdje piše Safir. Ne znam da li možete da vidite. I potrebno da skinemo i ovu foliju. Zaštitnu foliju. Kao što vidite, novo je. To je lepo, sjajno. Znači ovdje se tu ulazi, znači ovdje je DisplayPort, HDMI i DVI i ovdje znači ide ovaj VGA ulaz. Ovdje znači samo šarafite na sve monitore ili televizore i to je to. I pokazat ćemo kako se stavlja u kućište, to jest u slot PCI Express X16 i to je to. Znači ovo je moje kućište. Pa ćemo da stavimo grafičku. Znači ovo je jedna bio starova matična ploča. Kao što vidite, u ovaj slot ide grafička, znači ovo je PCI. I samo trenutak da ja grafičku izadim iz kutije. Znači to je ta grafička i znači samo treba da stavimo ovaj crni slot. Znači kod vas može biti druga boja, znači to je PCI slot. I nadam se ću uspjeti sa jednom rukom. Ja sam kao što vidite morao da savijem ovaj aluminijum, taj lip, kako bi mogla da lepo sedne. I ovdje samo treba da šaraf da stavite i to je to. I kao što vidite, možda, vjerojatno kod vas neće biti ova bela plastika što pričvrsti grafičku, ali nema veze, znači slobodno možete staviti i samo je pričvrstiti sa jednim ili sa dva šarafa. Kao što vidite, zauzima dva slota i to je to. Ćao, čao.